Evo kako možete uz pomoć aplikacije saznati djelitelje i višekratnike nekog broja. Evo, dovoljno je samo upisati u ovo polje neki broj, primjerice 50. Dodaj broj i izračunaj djelitelje i višekratnike tog broja. I pogledajte, izbacilo nam je sve djelitelje tog broja, a naredba je zadana da nam izbaci samo prvih 10 višekratnika. Zašto? Jer višekratnik nekog broja je umnožak tog broja s prirodnim brojem. Tako da ih ima beskonačno mnogo, kao i prirodnih brojeva. Tako da sam ja ovdje ograničio da mi prikaže samo prvih 10 višekratnika. A djelitelje će uvijek izbaciti sve, jer njih je konačno mnogo. Nemojte zaboraviti dakle, da tu treba ubaciti broj 1 i broj 50. Ako je nekome potrebna ova aplikacija, mogu mu je poslati, a u biti nije je teško napraviti. Sve uz pomoć umjetne inteligencije.